dotakni Isusa vjerom. Gospodine, mi te molimo, pokaži svoju moć i svoju snagu kroz ovu svetu pričest. Pokaži svoju moć. Pokaži snagu ove pričesti, Gospode. I sada zahvati u živote ljudi. Zahvati u njihove situacije. Oslobađaj. Spašavaj, Gospodine. Liječi, Gospodine. Iscijeli sve ono što je bilo ranjeno. Osjeti kako Bog diže tvoje probleme. Osjeti kako Bog odnosi tvoje slabosti. Osjeti kako Bog razara tvoju krivicu i tvoj grijeh. Osjeti kako On diže tvoju bolest i bol. I njegovo zdravlje sada dolazi na tebe. Potpuno zdravlje. Za duh, dušu i tijelo. Njegova snaga dolazi na tebe. U tvrdoj životnoj borbi i kušnjama. Njegova zaštita. Gledaj kroz Isusa uslišanje svoje molitve. Gledaj kroz Isusa rješenje svojih problema. Neka vjera u tvome srcu poraste. Gospodine, sve ono što smo primili, neka bude zapečaćeno u našim srcima kroz snagu ovog blagoslova. Braćo, neka vas blagoslovi, neka vas ojača u vjeri, svemogući i dobri Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ne idite u miru, nego blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala. Idi, kaži cijelom svijetu.